Treba li se mijenjati porezni sustav i je li najbolje upravo ono što vlada radi ili postoje neki drugi možda bolji prijedlozi? O tome razgovaram sa gospodinom Mislavom Kraljevićem, jednim od autora prijedloga Mosta, a sve vezano uz porezni sustav. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Vi ste cijeli niz prijedloga iznijeli nedavno u vašim okruglim stolovima. Postoji li nešto što je vlada napravila ove tri godine, a tiče se poreznih sustava, što biste vi izdvojili kao dobro ili posebno dobro? Pa ono što je vlada radila zadnjih godina vidimo u svakodnevnom životu da nije jednostavno dovoljno. Vlada se trudi, ima određene prijedloge, došlo je do ponekih poreznih rasterećenja koja ne možemo negirati, ali to je nedovoljno. Hrvatska i dalje zaostaje. Hrvatska je danas po svemu u gospodarskom razvoju na 27. mjestu u EU, samo je Bugarska iza nas i nastavak takve vladine politike sigurno neće dovesti do potrebnog gospodarskog rasta i do zamaha gospodarstva. Dobro, koje bi se stvari izdvojili kao dobre? Odnosno smjer kojim treba nastaviti? Pa ono što treba nastaviti, kako treba nastaviti, više je sadržano u našem prijedlogu. Tako da mi smo iznijeli prijedlog promjena poreznog sustava temeljen na tri cilja. A to je da porezni sustav bude poticaj demografskoj politici o kojoj svi govore, ali nažalost postojeće mjere i postojeća situacija ne dovodi do poboljšanja. Isto tako smatramo da porezni sustav mora biti impuls poduzetništvu koje vodi do većeg gospodarskog rasta, a kao posebnu temu koju smatramo zanemarenom trenutno u Hrvatskoj je poticaj ulaganjima u obrazovanje, istraživanje i razvoj inovacije. Na tome se temelji budućnost, a ne vidimo ništa da ide u tom smjeru. Za potrošiti novac tu, treba li ga naprosto uzeti negdje drugdje ili mislite da on postoji, ali se ne troši dovoljno dobro? On postoji. Naravno da uz svaki prijedlog reformi poreznog sustava ide i ona druga strana, a to su reforme na rashodovnoj strani proračuna. Bez toga nemate cjelovite porezne reforme i bez toga nema nikakvih pomaka. Pretpostavljam da ćete reći da treba smanjiti javnu upravu. Treba smanjiti javnu. I unaprijediti je, naravno. Treba unaprijediti javnu upravu i treba racionalno, konačno početi racionalno upravljati novcem poreznih obveznika. Dobro, što je neracionalno u trenutačnom upravljanju? Pa neracionalno je... Mislim, pokušavam dovesti da kažete nešto konkretno, jer doslovno i novinari i većina gostiju, stručnjaka koja dolazi, govori da treba racionalno upravljati, da treba smanjiti tu ogromnu i često neefikasnu administraciju, da hrvatski poduzetnici djeluju s jedne strane u previše reguliranom okviru, s druge strane nestabilnom, sve se mijenja. Međutim, idemo probati malo na konkretno. Kako biste vi to smanjili? Pa konkretno, odnosno kako bi se uštedjeli? Pa pogledajte samo broj ministarstava, pogledajte broj agencija, pogledajte broj turističkih zajednica. Svaka općina, svaki grad, svaka županija i Hrvatska na kraju kao država ima svoju turističku zajednicu i uz to sve ministarstvo turizma. Moramo li dalje govoriti? Dobro, to je dakle pitanje političke volje. Uvijek se vraćamo na isto. Naravno da je pitanje političke volje jer znači novaca ima, sredstava ima. Što bi s tim ljudima, evo da možete, s tim ljudima za koje smatrate da ih naprosto ima previše, a bave se sličnom stvari, gdje bi ti ljudi otišli? Što bi oni radili? Oni također uplaćuju taj proračun. Uplaćuju za njih njihovi poslodavci koji su na kraju dobro, država. Da, znači to da, je vrtljan. Ali kažem, da, pa, da mi napokon Hrvatska... netko kaže što onda recimo s tim ljudima. Evo recimo imate tu mogućnost i kažete... Hipotetski u redu, ne treba nam toliko turističkih zajednica, ne treba svaka općina imati svoju, imamo i ministarstvo turizma, višak je, doista govorim bez veze broj, ne znam, recimo 400. I što s tim ljudima? Pa Hrvatska ima trenutno nedostatak radne snage. Znači, to je... Dobro, ali Hrvatska ima nedostatak određene radne snage. Određene tako je, radne ali, snage. Poticajem poduzetništva, povećanjem ekonomskih sloboda, vi možete potaknuti ljude da uđu u sektor poduzetništva i da time gospodarstvo naraste. Znači, naravno da neće netko tko je u nekoj agenciji 20 godina za jedan dan steći neka znanja i iskustva i prijeći na nešto novo, ali mi moramo barem zaustaviti taj trend. Znači, imate zemalja koje barem ne povećavaju. Kada dolazi do prirodnog odljeva ljudi, mirovine i slično, ne dolaze novi. A kod nas imate situaciju da dolazi više novih nego što odlazi postojećih, tako da se stalno vrtimo u začaranom krugu povećanja administracije, a država ne stvara okvir kojim bi se povećale ekonomske slobode, kojim bi se potaknulo ljude da učine nešto za sebe i za zajednicu. To je ono što nam nedostaje.
Dakle, raditi paralelno na dva... na dvije tačke. Nije to paralelno, to mora biti sinhronizirano. Pa kad gledate, nažalost, prevladavajući i motiv bavljenja politikom, mislim, ja sam u ovo ušao zato da stvorim nešto bolje za svoju djecu, za budućnost, za ovu zemlju. Nažalost, većina ljudi koja je u tome nije tu s tim motivom. I tu je problem. Dobro, to znači da osim poreznih promjena, to zahtjeva određene promjene u mentalitetu, zar ne? Svakako. Ali mislimo da su konkretno i porezne promjene. Zato idemo s nečim konkretnim. Zato ne treba ići samo na kritiku postojećeg stanja. Treba ponuditi nešto. Treba ponuditi alternativu. Treba ponuditi konkretna rješenja. I mislim zato da naš ovaj, to je jedan mali set od samo 9 mjera, stvarno nudi nešto konkretno za budućnost Hrvatske. Što mislite o tome da mladi ljudi do 25 godina ne uplaćuju doprinose, odnosno njihovi poslodavci, do 30 da to bude 25%. Na jedan način diskriminira li to ljude koji žele visoko obrazovanje, pa realno ne ulaze tako rano? Diskriminira li to i liječnike koji opet relativno kasno ulaze u proces toga da dobijaju punu plaću, i kakva je ta mjera? Pa ne vidim da bi ta mjera mogla polučiti neke značajnije pozitivne efekte. Osim što je čak i pravno upitno, dobno diskriminirajuća. I sad vi ste spomenuli još uz to, znači, liječnike, ili govorimo o bilo kome u javnom sektoru. U Hrvatskoj prihod od poreza na dohodak ide lokalnoj samoupravi. I znači lokalna samouprava upravlja tim novcem, ostaje bez njega. I u svim sektorima gdje oni na bilo koji način odlučuju o zapošljavanju, domovi zdravlja, vrtići, neke slične ustanove, oni neće htjeti zaposliti mlade. Znači mi umjesto deklarativno dobre stvari za mlade ljude, radimo i medvjeđu uslugu. Jer oni u malim sredinama neće moći naći posao, opet ćemo imati sredine koje će još više zaostajati i ne doprinosi jednostavno. Meni stvarno nije jasno. Ja znam da je to copy-paste mjere iz Poljske, ali ekonomske prilike u Hrvatskoj nisu slične Poljskoj i ne vidim da bi mjera mogla naići na plodno tlo. Jedan od problema je što odlazi veliki broj visoko obrazovanih ljudi. Tako je, znači... Što se ovom mjerom ne bi riješilo? Ne, nikako se ne bi riješilo, jer to nije ključna stvar. Znači, ključna stvar je stabilnost, ključna stvar je da vi vidite da država konačno počinje raditi na okviru koji će ljudima omogućiti da naprave nešto za sebe. Što mislite o smanjenju PDV-a za 1%? To je bilo jedno predizborno obećanje. Evo, gledamo danima Plenkoviću doslovno na vrata kucaju i liječnici i prosvjetni radnici koji bi trebali provoditi sad tu školu za život. Tu su i pravosudni policajci, vozači, cijeli broj kategorija traži veće plaće. Je li, kada imate to na umu, taj 1%, ukoliko, je li to samo održavanje predizbornog obećanja ili mi kao građani možemo doista nešto osjetiti kada se PDV smanjuje za 1%? A smanjenje PDV-a za 1% neće dovesti do nekog značajnog smanjenja cijena. Vidjeli smo što se dogodilo s proizvodima koji su sniženi s 25 na 13%. Je li to bila dobra, mudra mjera? Loša provedba. Mi smo također... Što to točno znači? Pa gledajte, vi ste znači dobili smanjenje PDV-a na veliki broj, kako bih rekao, razlomljenih stavki. Znači imate, na primjer, hrana za zeca je ostala 25%, zec koji je kupljen živ je 13%, zec koji je poslužen u restoranu je još uvijek 25%. Znači nema ničega što je sustavno. Ako bi rekli, mi se zalažemo za to, na primjer, da hrana bude sva oporezovana po 13%, ali onda to jednostavno i transparentno reći, PDV na hranu je 13%. Ovako partikularno samo zbunjujete ljude, povećavate administraciju i dovodite do nekih arbitraža koje su nepotrebne. A 1% smanjenja generalno samo će dovesti do toga da će biti nešto manje sredstava u proračunu, a ne vidim da bi to moglo imati neki efekt na svakodnevni život građana. Vi predlažete olakšicu za reinvestiranu dobit. Tako je. Mi smatramo da je to potrebno vratiti, jer jednostavno nije pošteno, nije primjereno oporezivati onaj iznos koji poduzetnici ulažu u daljnje poslovanje. Plaćati porez na to nema smisla, jer to nije nešto od čega imaju korist.
ukidanje oporezivanja dohotka od isplaćene dobiti, ukidanje obveze plaćanja akontacije poreza na dobit i poreza na dohodak, te minimalno propisane osnovice za doprinose direktora i članove trgovačkog društva. Tako je, to su neke od naših mjera. Znači, smatramo da se dobit treba oporezovati samo jednom. Poduzeće plati dobit i to samo onu koja je namijenjena za isplatu. A onda kada se isplati, sada imate situaciju da se ponovno na nju plaća porez na dohodak i prirez, ovisno o mjestu prebivališta. To je dupla naplata iste stvari i smatramo to neprimjerenim. Što se tiče akontacije, također poduzetnici danas financiraju državu, kreditiraju je, plaćaju unaprijed obavezu za koje je upitno hoće li postojati. To nije održivo. A što se tiče lani propisanih minimalnih osnovica za plaćanje doprinosa za članove trgovačkih uprava trgovačkih društava, tu je bila velika borba u Saboru, najviše od zastupnika kluba Mosta, ali nisu uspjeli uvjeriti ministra Marića da je to mjera koja na neki način zapravo sprječava ulazak ljudi u poduzetništvo, startup tvrtke, inovacijske tvrtke. Vi, recimo da se vi sad odlučite za nešto, vi bez obzira isplaćivali sebi plaću ili ne, imate namet od 22.000 kuna. Gdje ćete vi to steći? Što mislite o ovom posljednjem setu mjera, a to je da se poslodavcima ostavi na njihovu, dakle, diskretnu volju, ukoliko će isplaćivati topli obrok, plaćati vrtić za djecu, onda ima ta famozna kro kartica godišnjih odmora koja opet nije ljeti, nego je, mislim, u jesen i rano proljeće, ovako nešto treći mjesec, da se na to ne plaća porez. A s obzirom čak i na one prijedloge koji su do sad dolazili iz Ministarstva financija, ovo je stvarno bilo razočaranje. Znači, sad se prebacuje s ovim što ste vi nabrojali odgovornost na poslodavce. Vlada kao stvara neko okruženje u kojem im daje veću slobodu, ali to nije sloboda, znači ne rasturećuje ih ničega, nego na njih prebacuje odgovornost hoće li povećati primanja zaposlenicima. To nije stvar, ne radi se na taj način. Onda dobivate paralelni sustav, ljudima nominalno ostaju plaće manje. Ovo čak pospješuje neke korake koje bi mogli dovesti do povećanja sive ekonomije i utaje poreza na neki način. Dakle, ova njihova teza da oni otvaraju mogućnost upravo poslodavcima s obzirom da radna snaga odlazi, da treba povećati plaću, osigurati da radnik bude sretniji, ajmo reći, u radnom okruženju, vama to ne drži vodu? Pa ne drži vodu ovoga, jer se vi miješate se u odluke poslodavaca, drugo stvarate sustav, kao što sam rekao, ovoga, nominalno plaće ostaju male, znači vi ako tražite kredit, vi nemate od ovih primanja ništa i otvarate prostor da se ne isplaćuju veće plaće, nego da se kroz ta davanja kompenziraju na neki način radnicima manje plaće, a država ostaje bez prihoda od poreza. Da. Što bi onda trebalo napraviti kada je u pitanju porez na rad? Kod poreza na rad danas je situacija da u Hrvatskoj gotovo milijun ljudi ne plaća porez na dohodak. I ono što smo mi predložili u svojim mjerama, što smatramo stvarno najučinkovitijim, je zamjena poreznih olakšica davanjem fiksnih iznosa za uzdržavanu djecu. Danas imate olakšicu za djecu i ako vi imate bruto plaću 5.000 kuna, vi je ne možete iskoristiti. Ako imate 10, možete. To je nepravedno. Mi smatramo da bi svi koji rade i koji imaju djecu trebali dobivati jednak iznos po djetetu. Time bi riješili i sustav doplatka za djecu, koji je također prilično neprimjeren, prilično neučinkovit. I time podižete primanja onim najmanje plaćenim ljudima, znači nižu srednju klasu, dižete joj standard i povećavate potrošnju i smatramo da bi to imalo više struke koristi za državu. A u ovom trenutku vlada i dalje kaže da BDP raste. Je li taj rast znatan? Stavite mi ga malo u okruženje, s obzirom da cijela Europa u ovom trenutku raste i ima li u tom rastu doista prostora da se zadovolje zahtjevi svih ovih skupina koje traže u ovom trenutku veće plaće? Pa ne radi se samo o zahtjevima javnog sektora. Radi se o tome, kao što sam rekao, Hrvatska je predzadnja u Europskoj uniji. Hrvatsku su prestigle zemlje kojima smo se mi prije 10 godina rugali. Mađarima, Slovacima, Česima, Poljacima, oni su danas ispred nas. Rumunjska je ispred nas. Znači, rast je nedovoljan. Hrvatska ne može biti zadovoljna stopama rasta od 2-3%. Nova recesija je možda pred vratima. Ako padnu gospodarstva velika u Europskoj uniji, pitanje je što će se s nama dogoditi. Vidimo čak i da razočaravajuće, nažalost, i program nove Europske komisije,
koji isto ne potiče rast, ne potiče poduzetništvo. Govori se o nekakvom očuvanju socijalnog modela koji je neodrživ, ali ne vidimo ništa pozitivno. Samo nove namete i zaustavljanje kreativnosti, zaustavljanje rasta i pokušavamo se, barem na nacionalnoj razini, boriti protiv toga. Jer ovo nas ne vodi nikud. Gospodine Kraljević, hvala vam na gostovanju. Hvala vama.